Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati nevjerojatan broj informacija pravilnog liječenja sindroma karpalnog tunela. Ja osobe sa sindromom karpalnog tunela liječim preko 20 godina i ono što ću vam reći, vjerujte, zdrav način života i prirodni lijekovi će vas jedino izliječiti. Ostale situacije možete apsolutno zaboraviti jer u najvećem broju slučajeva tablete, injekcije, operacije dovode do kasnije trajnih oštećenja. Zato me jako dobro slušajte. Današnja emisija će biti posvećena prirodnom liječenju sindroma karpalnog tunela. Saznaćete što je sindrom karpalnog tunela, koji su simptomi i onda ćemo pričati naravno o tome što vam može pomoći. Na kraju emisije daću vam jednu jako bitnu informaciju o daleko najvažnijem vitaminu kojeg vi trebate uzimati ukoliko recimo imate nekakve artrotske promjene u vašim zglobovima. Prije 30 do 40 godina bilo je gotovo nezamislivo da ljudi imaju sindrom karpalnog tunela. Ovo je još jedna od nevjerojatno učestalih bolesti modernog čovjeka. Ovo je jedna od ozljeda koju mi u medicini nazivamo ozljede koje dolaze radi ponavljajućih pokreta. Slične bolesti su skrosavi prst, recimo spazmi mišića. Karpalni tunel ili karpalni kanal odnosi se na anatomiju područja šake i njenih tetiva, krvnih žila i živaca. Odnosno, to je mali cijevasto koštano-ligamentarni prostor iznad zapešća. I sve tetive koje omogućuju prstima dodirivanje i hvatanje prolaze u snopu koji je prilično uzak tunel, koji s jedne strane čine kosti zapešća, a s druge strane ligamenti. Uz tetive kroz isti tunel prolaze živce i krvne žile, a naročito je živac koji se naziva medianus, koji kada je pritisnut prilikom svoga prolaska kroz karpalni tunel uzrokuje simptome navedenog sindroma. Dakle, kroz naš ručni zglob polazi jedan sitan tunel i kroz taj tunel prolazi jedna, ajmo reći, živac. I vi kada taj živac pritisnete iz raznih situacija, onda dobivate sindrom karpalnog tunela. I što morate voditi računa kada osobe imaju sindrom karpalnog tunela? Prije svega, medianus je kombinirano osjetilno-motorički živac koji prenosi informacije iz većine prstiju prema mozgu. Također i pokreće neke mišike, šake i prsti, uključujući i palac. Smanjenje prostora ili povećanje sadržaja u kanalu mogu uzrokovati kompresiju na spomenuti živac. Kompresija na živac može uzrokovati više procesa koji izazivaju zadebljanje tetiva ili ligamenata, oteklinu u predjelu karpalnog tunela, pojavu boli na mjestu karpalnog tunela koja se širi u šaku. Sindrom karpalnog tunela ili kanala odnosi se na skup simptoma koji nastaju kao rezultat ishemije, smanjenog protoka krvi, kompresije, pritisak i trakcije, pasivno istezanje živca medianusa unutar karpalnog tunela. I zato koliko sam puta, moj dragi gledatelj, to vidio u životu. Tjednima, mjesecima, godinama trpite tegobe koje imate u šakama. A sve liječite kako liječite? Nikako. Liječite tabletama, injekcijama, operacijama, vama nikad nije dobro. Jer ne znate koji je uzrok bolesti, kamoli ne znate ga prirodno i sigurno liječiti. Kao i sve, morate biti pažljivi. Zato gledate moju emisiju do kraja. Svi vi koji želite pravilno liječiti ovu bolest. Svi vi koji ne želite i koji nemate vremena par minuta odvojiti za svoje zdravlje, jako mi je žao. Medijalni živac je odgovoran za kontrolu palca i osjećaj u palcu, kaži prstu i srednjem prstu. Medijalni živac je izuzetno osjetljiv na pritisak ili ozljedu i to se često događa zbog oteklina, pritiska i okoštavanja u ručnom zglobu, kod dijabetesa, ozljede ili frakture, artritisa ili tendinitisa. I ovo će vam se dogoditi kod repetitivnih pokreta prstiju i ovo se ne događa samo kod osoba koji cijeli dan upotrebljavaju tipkovnicu ili rade za računalo. Bilo koja vrsta posla koja zahtjeva veliku količinu ponavljajućih pokreta u šaci može izazvati ovu bolest. Od ove bolesti oboljevaju građevinski radnici, frizeri, sportaši, osobe koje radi u ugostiteljstvu, pisci, vozači, zapravo bilo koja osoba kojim kontinuirano radite pokrete. I to ne mora biti samo pokreti u šaci, ko vi njih napravite, ne znam, 1000 puta u jednom danu, mogu čak recimo osobe koje rade sa određenim vrsta aparata, koje rade velike trzaje, recimo kao na građevini imate one mašine koje jako puno udaraju i oni trzajući pokreti kontinuirano, dakle, rade određene mikrotraume u samome ručnom zglobu. Ključ je
kada vi shvatite da imate sindrom karpalnog tunela, da ga odmah počnete rješavati kako treba. Sve situacije koje vama traju dulje od nekoliko tjedana, a sve što vam pređe preko 3 mjeseca je kronično oboljenje, koje kasnije se kriminalno teško liječi, a vjerujte, ne želite doći u situaciju da vi mjesecima bolujete od sindroma karpalnog tunela. Kako ćete vi prepoznati da vi upravo imate sindrom karpalnog tunela? Simptomi se najčešće razvijaju polako i jave se nakon intenzivnog rada rukama. A to su prolazni trnci u prstima, najčešće tijekom noći ili ujutro nakon spavanja. A kasnije se proširi na cijeli dan. Parestezije, osjećaj mravinjanja, peckanja trnaca s palmarne strane šake, od tog palca ili svih prstiju, koje može ili ne mora biti praćen bolovima, spazam grč okolnih mišića, mišićna slabost, u uznapredovanim slučajevima kasnije moguća i atrofija mišića šake. Oslabljen stisak šake koji često primijete tek kada im počnu ispadati predmeti iz ruku. Najčešće jutarnja šalica kave, nemogućnost stiska šake te nemogućnost hvatanja malih predmeta. Bol je prisutna u šaci i na području ručnog zgloba, a u uznapredovanim slučajevima se širi u podlakticu, nadlakticu pa čak i u ramu. Ono što ćete najjednostavnije primijetiti, dakle najosnovnije pokrete vi sa vremenom sa šakama ne možete raditi. Evo ja ću vam recimo reći jedna kemijska. Želite nešto sa kemijskom napraviti, pisati, vi jednostavno ne možete držati kemije. Nemate snagu u šaci, šalica kava vam ispada i četkate recimo zube, nemate snagu. Već kad dođete do tih situacija da je vama jako teško funkcionirati samo sa samom šakom, to je već puno ozbiljnija, puno napredna faza same bolesti. Kako izliječiti ovu bolest na prirodan način? Prije svega morate prestati svaki dan opterećivati šaku koja ima ovaj problem. Ništa vam neće pomoći ako svaki dan po 100 puta napravite isti pokret u šaci koja vam izaziva upalu medijalnog živca. Dakle, prvo što ide je pošteda, a onda možete koristiti prirodne lijekove koji će vam ukloniti upalu. I to mi je nevjerojatno bitno reći, za prvi početni dio da išta ćete riješiti, moji dragi gledatelji, morate dati vremena da tijelo popravi ovu situaciju. Ja ako imam sindrom karpalnog tunela i meni svaki opetovani pokret sa tome ponovo opterećuje upalu, ja nikada šta god da napravio u životu neću popraviti situaciju. Ono što isto tako morate znati, moji dragi gledatelji, naše tijelo je dizajnirano da se izliječi od bilo koje bolesti. Još jednom napominjem, naše tijelo je dizajnirano, napravljeno na genetskoj razini da se izliječi od bilo koje bolesti i oboljenja. Ali mi moramo dati našemu tijelu najbolje moguće uvjete da on to napravi. Konkretno znači, ako vi želite izliječiti upalu živca i ako svaki dan po 100 puta imate istu pokret radite, vi nikada tu upalu nećete izliječiti jer vaše tijelo dodate do stanja kontinuiranog stresa. Ako vi znate odmoriti šaku, pa kasnije uzimate ciljane prirodne lijekove, onda će vaša upala izaći na prirodni i siguran način. Dakle, upala ne izlazi ako ja unutar štrcam injekcije, tablete, operacije ili, ne znam, gutam silne količine tableta koje nama kratko pomažu, a na drugi vremenski period uzrokuje puno veće probleme. Jedan od prirodnih lijekova koje mi želim preporučiti biti će apsolutno koenzim Q10. Ovaj prirodni lijek ima mnoge zdravstvene blagodati, a jedna je pomoć pri smanjivanju upale i pomoć pri dotoku kisika u područje ručnog zgloba i šake, što nam za uzvrat daje bolju i bržu šansu oporavka. Koenzim Q10 moćni je prirodni antioksidans prisutan u ljudskom organizmu koji ima ulogu u podupiranju enzima u različitim biokemijskim procesima. Neophodan je u svakoj stanici ljudskog tijela za stvaranje energije, a u najvećim koncentracijama prisutan je u bubrezima, jetru, srci i gušterači. Bez njega naše stanice ne bi radile, a opadanjem razina koenzima Q10 u organizmu slabi i imunitet, a posljedica je ubrzano starenje organizma. Ono što je jako bitno za reći, koenzim Q10 će vam pomoći. A u specijalnom ste problemu vi koji imate 50-60 godina nadalje, čak možda bi ja sad rekao i preko 40 godina, imate sindrom karpalnog tunela. Ovaj koenzim Q10 je prirodna supstanca u našemu tijelu koji ima stotine dokazanih zdravstvenih blagodati. Međutim, nama razina koenzima Q10 opada kako mi starimo. Mi koenzima Q10 sa 20 godina, ajmo reći za lakše razumijevanje, imamo 100% u organizmu. Sa 50 godina, ajmo reći, imamo ga 50% ili manje. I tih 50% nama enormno fali.
jer nama koenzim Q10 omogućuje zdravlje iz raznih situacija. Isto tako nam pomaže prilikom oporavka od upale samoga sindroma karpalnog tunela. I zato je vama ovo specijalno preporučeno koenzim Q10 osobama iznad 40-50 godina, ukoliko imate sindrom karpalnog tunela, može biti jedan od onih preporučenih prirodnih lijekova koje mogu pomoći na izvanredan način. S obzirom da koenzim Q10 se u visokim koncentracijama nalazi u stanicama srčanog mišića, njegov manjak se povezuje sa kardiovaskularnim problemima poput angine pectoris, aritmije, zastoja srca i visokog krvnog tlaka. Dovodi se u vezu i s neravnotežom šećera u krvi, problemi s desnim i čirom na želucu. U posebno rizičnu skupinu spadaju osobe koje uzimaju statine za snižavanje kolesterola u krvi, jer ti lijekovi blokiraju sintezu koenzima Q10, što može dovesti do slabosti te bolnih zglobova i mišića. I to je još jedna od onih informacija koje trebate znati. Veliki broj lijekova koje vi uzimate, specijalno statini za visoki krvni tlak i bolesti srca, još rapidnije uništavaju koenzim Q10. To je ono kada vi zatvarate oči, tako moji dragi gledatelji. Pijete lijekove, nikada ne pročitate nuspojave. One nuspojave koje tamo stoje nisu napisane bez veze, jel tako? Zato vama ključno u svemu tome educiranje što je zdrav način života i primjenja prirodnih lijekova. Jer se želite prije svega liječiti prirodno i sigurno, jel tako moji dragi gledatelji? Koji želite, koji zapravo ne želite, onda i dalje radite po svome, što nažalost po mom iskustvu radi velika većina osoba i nemojte se čuditi da ovaj sindrom karpalnog tunela nikada ne prolazi. Jer radite ono sve što ne bi zapravo trebali raditi. Što će vam još pomoći? Prije svega lecitin koji se uzima 1200 mg dnevno. Najčešće u 3 doze. Lecitin u tijelo dodaje kolin i inozitol koji su jako bitni za funkciju živaca. Obavezno vam trebaju vitamini B skupine koji su esencijalni za funkciju živaca. Kada god može jedite hranu bogatu ovim vitaminima, međutim to ne radite. Prvo se potrudite da kupite kvalitetne dodatke prehrani B kompleksa, plus ekstra uzimajte vitamin B1 ili tiamin i vitamin B6 ili piridoksin. Od minerala ključnu ulogu u oporavku igra cink kojeg trebate oko 50 mg dnevno. On će ubrzati smanjenje upale živca, od biljaka će vam pomoći aloe vera, đavolja kanđa, jaro i juka. Sve odrede će vam pomoći odvlatiti fleksibilnost ručnog zgloba i smanjit će vam upalu. Prirodne lijekove kao što su recimo juka, kao što je recimo lecitin, vi možete naravno uzimati hrpa tih lijekova uz hranu što je preporučeno, međutim kod ove situacije možda će vam biti bolje da kupite dodatke prehrani. Samo još jednu stvar morate jako dobro znati. Prirodne lijekove koje vam ja preporučujem u enormnom broju slučajeva su prirodni lijekovi koje vi kupujete koji su jako loše kvalitete. Ja vam danas nakon 25 godina izučavanja prirodnih lijekova mogu reći da postoji možda 20 do 30 kompanija koje ja znam da proizvode visoko kvalitetne prirodne lijekove. Visoko kvalitetni prirodni lijek znači da taj lijek je napravljen 100% organskog podrijetla, kao što je recimo lecitin, i da prilikom proizvodnje taj lijek izađe kasnije u formi kapsule, tablete, čaja ili slično, u najčišćoj mogućoj formi, bez konzervanata, pesticida, herbicida i 100 drugih kemikalija. Nažalost, najčešće to uopće nije situacija. Vi uzmete prirodni lijek i mislite da ćete kupiti lecitin ili vitamine B skupine i mislite bilo gdje da kupite da je to kvalitetan prirodni lijek. I onda ga lijepo uzimate i on nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. A zašto nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje? Zato što je jako loše kvalitete prirodni lijek. Nažalost, jako je malo kvalitetnih prirodnih lijekova, kao i svaka industrija, tako i industrija suplemenata gleda da što više novaca zaradi, da napravimo najjeftiniji mogući proizvod koji ćemo ga prodati na najvećoj mogućoj koncentraciji. I za Boga miloga, moji dragi gledatelji, niko ne zarađuje ako ste vi zdravi. Kada ste bolesni, to je dakle puno bolja situacija. Zato vam je ključ da vi uzimate kvalitetne dodatke prehrani od najboljih proizvođača na svijetu, pa će vam iz ove situacije recimo lecitin i ostali prirodni lijekovi značajno pomoći. Međutim, kao što sam malo prije napomenuo, vitamini B skupine igraju nevjerojatno bitnu ulogu da se vama taj živac oporavi. Ako ne jedete hranu bogatu vitaminima B skupine, a trebali biste, uzimate dodatke prehrane. Međutim, htio bih vam dati informacije. Koji su vitamini B skupine daleko zapravo prisutni u najboljim namirnicama? Hrana koja sadrži najviše vitamina B1 koji je ključan za vaš oporavak, to je nutritivni kvasac,
alge spirulina, kelp, klorela, sjemenke suncokreta, makadamija, orasi, crni glah, leća, soja, mornarski grah, grašak, goveđa jetra, šparoge, propolica, pastrva, losos, tuna, plave dagnje, organska govedina, svinjetina, batat, ječam, kukuruz. Biljke koje sadrže vitamin B1 su alfalfa, korijen čička, mačja, metvica, kajinska paprika, kamilica, piskavica, maslačak, peršin, pepermint, obična zob, stolisnik, šipak, recimo crvena djetlina su krcate vitaminom B1. Dakle, svi vitamini B skupine su bitni za oporavak vašeg karpalnog tunela, međutim B1 je možda i najbitniji. Zato jedete ove namirnice, tako moji dragi gledatelji. Jedete 1 do 2 puta dnevno. Zamislite tu katastrofu. Umjesto 3, 4, 5, 6 puta, ako što vama neko kaže, jedete 1 puta dnevno. Šta bi se dogodilo, moji dragi gledatelji? Bili bi jako gladni, jel tako? Jer ne daj Bože, sada zaobići 5 obroka svaki dan. Jedan gori od drugog. Jer morate dobiti snagu jer ste kupili nekakav pekarski proizvod, picu, hamburger i onda još pijete alkohol, pušite, imate prekomjernu tjelesnu težinu, gutate silne količine lijekova i onda znate što napravite, moji dragi gledatelji, poslušate neke od mojih savjeta i ne znate se naravno liječiti sami, nemate zapravo nikakve informacije, niste dovoljno educirani i onda kažete ja sam pio lecitin, a meni ništa situacija nije bolja, ja sam ga uzimao i tjednima. A umeđuvremenu ne govorite kakav je način života imate. Pijete 5 do 10 vrsta lijekova, svaki dan se krcate sa lošim namirnicama, ne spavate, imate kronični problema sa stresom i normalno svaki dan opterećujete zlob na milion načina. Pa nikad vam za Boga miloga neće proći situacije. Kao i kod svemu, vama treba stručno, vođeno, prirodno liječenje. Ja sam to milion puta rekao na mome kanalu. Vi sami sebe ne možete izliječiti, niste sposobni. Kao kad bi ja sada pogledao, ne znam, kako nekakav automehaničar popravlja auto, pa da ja sutra dan kažem da ja to isto mogu raditi. Ne možete. Ja učim, evo ja sada sam 47 godina. U medicini sam od svoje 14. godine. Dakle, računajući prvi razred srednje medicinske škole, danas je prošlo do 47. godine, 30 i kusur godine. Učim enormno i dan danas učim nevjerojatno. Pišemo knjige, educiram, radim s pacijentima desetljećima i još mi treba 10 života da naučim sve što bi trebao naučiti. A kamoli vi koji nemate, znate koji su mi specijalno super, moji dragi gledatelji? Osobe koje mi komentiraju, bit će sad njih dosta, koji nemaju živaca gledati videozapis minutu do 2. Jer ne daj Bože da vi pogledate videozapis 10, 15, 20 minuta pa da nešto pametno naučite. Jer ćete vi vjerojatno nakon 2 minute, nakon minutu reći ja ne želim više gledati jer nemam živaca zašto ja ovoliko objašnjavam jer je jako teško stajati. A zamislite ljudi koji uče cijeli život, koji provede desetke tisuća sati učeći da bi nešto naučili. Jer bi mi sve htjeli da u roku minutu, 2 sve riješimo. Vi nikada nećete biti zdravi, vi ćete biti uvijek bolesni, a svi vi koji želite zdravo živjeti, učit ćete, pratit ćete ovakve osobe kao ja, i onda ćemo vas mi naučiti što je zdrav način života i vi ćete imati kvalitetan, sretan, funkcionalan život, pa i sa sindromom karpalnog tunela. Svi vi ostali, a vas je većina, i dalje samo radite što trebate, što volite i ne želite se ništa truditi, za Boga miloga, zašto bi bili zdravi. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog vas blagoslovio vašu obitelj. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate 2 mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike,
Bliskog istoka, Australije ili Azije. Ja vam danas radim sa cijelim svijetom. Možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konzultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.